dragi gledatelji, dobrodošli u pravi kišni spomenar. Iako nam se po prekrasnom cvijeću učinilo da je proljeće već zakucalo na vrata, zima se ipak ne predaje ovih dana. Temperature su nam nešto niže, a isto tako nam i kiša danas pada. No ipak mi ćemo zimu, koju se uskoro bliži kraj, dostojanstveno ispratiti. A uz to ćemo imati i pomoć našeg dragog skijaša koji je osvajao i medalje za našu Hrvatsku i naravno učinio nas i poznatom zemljom, ali i vrlo ponosnom uz njegove drage kolege skijaše. S nama je danas naš dragi Natko Zrnčić-Dim. Dobro nam došao. Bog mirna, hvala ti na pozivu emisiju. Evo, jako mi je zaista drago što si ovdje. Kako si se ti doskijao po kiši? Pa evo, malo više ova sezona onako vodena i topla nego što je to prava zima. Ali već smo navikli na takve temperature visoke i utrke koje se otkazuju, koje nisu u pravom zimskom ugođaju, tako da evo, ide sve svojim tokom, sezona se bliži kraju i ništa, još malo pa će biti zasluženi odmor. Kada sam pratila skijanje, evo vidiš tada sam se odala, kao da ga sada ne pratim, ali istina je da smo tu vašu zlatnu generaciju zaista, koja je toliko toga nam donijela i ponosa i odličija, svi gledali. Prvo sam nekako zapazila tebe po tvom imenu, Natko. Znam samo tebe kao Natka i po prezimenu Zrnčić-Dim. Mnogi su mislili da je to tvoj nadimak, jel da? Je, istina. Dim je onako malo specifično prezime, tako da provlačilo se to kao nadimak. Bilo je kao samo Natko Zrnčić, pa onda bi izostavljali ovo prezime, jer su upravo to mislili. Ali da, to je prezime koje je inače poljskog porijekla. Moj pradjed je došao još krajem 19. stoljeća tu na ove prostore i ostao. Moj dida je došao i živio u Zagrebu i tu se obitelj Dim nastanila da, i evo, sasvim nam je dobro tu u našem dragom Zagrebu. Naravno. Evo, Natko, rekla sam da ćemo ovaj spomenar posvetiti zimi. Točnije, ja mislim, jednom od najljepših i najizazovnijih zimskih sportova, a to je skijanje. Nekako vjerujem da i mnogi ljudi, ne samo ja, koji nisu aktivni skijaši, ali da nam je prvi ovako pojam i dojam na riječ skijanje jedna bijela padina. Jeste dobro, možete tako reći? Može, brijeg, jel da, padina, jel da. I onda neki puta one zastavice i skijaš koji se bori s njima. Pa da mi sada evo čujemo, lako za nas, ali koji su tebi ovako prve evo asocijacije na sam skijaški teren? Razmišljaš li ti najviše o uvjetima, o toj hladnoći? Koliko ste u stvari zaštićeni? Razmišljaš li o vjetru? Na koje ti sve okolnosti i uvjete gledaš i razmišljaš, a da mi recimo ne znamo? Pa evo, da počnem ovako malo šire. Znači, skijanje sam jako zavolio tako što mi je prvo moj otac prenio ljubav prema tom sportu. Uh-huh. On se bavio skijanjem i kasnije naravno mene postavio na skije. Krenuo sam tu na Sljemenu, isto tako i kad su oni odlazili na zimovanja, Jahorina, zimo tamo, Austrija i svuda okolo. Naravno, vodio me sa sobom, postavio me na skije i sa nekih recimo 6 godina sam krenuo kao to i trenirat. Ušao sam znači u klub, Piklub Medvešćak, i kasnije sve to krenulo ono samo po sebi i obožavam taj sport, obožavam ići u Alpe. Naravno, volim i skijati tu u Zagrebu kada ima snijega na Sljemenu. Jednostavno osjećaj kada si na stazi i imaš tu slobodu spuštanja niz brijeg je fantastičan. Naravno, nekad ne možeš sam sebi birati gdje ćeš se spuštati, nego imaš postavljenu stazu, upravo što smo govorili. Uh-huh. Staza, zastavice i to. Trening, moraš slušati trenera naravno i raditi ono što ti kaže, ali najljepše je naravno uzeti skije i ići recimo skijati ponovo na padalom snijegu. I to smo i Ivica i ja znali jako često, u stvari kad se pružala mogućnost za to raditi. I to je zapravo ono što u čemu najviše uživamo i što skijanje čini
prekrasnim sportom. Kažu da na neki način sport i oblikuje čovjeka, da mu jača evo, tu njegovu osobnost, daje mu tu potrebnu snagu. No ja mislim da nekako i svaki igrač, odnosno bolje reći sportaš, ima evo i nekakve, pokupi nekakve te osobnosti od svog sporta ili karakteristike. Tako recimo kada sam se s tobom čula, baš si bio na treningu, mislim da si bio negdje na snijegu, takav sam dojam stekla i podsjetio si me na našeg prvog dragog gosta spomenara Ivicu Kostelića. Sad ja ne znam, to tebi morala biti odglumiti, ali Mirna, di si, može, ajde, reci. Tako tu jednu skijašku, onu čvrstoću, znaš, ono snježnu. Pa koliko stvarno taj, ajmo sada, snijeg malo mi i toplije, iako je jako hladan, koliko nekako ta hladnoća, odnosno i taj snijeg i sve ono što morate proći na njemu čeliči čovjeka? Pa, apsolutno, postajemo otporni na, mm-hmm. na uvjete koje nas okružuju, jer ne možeš preživjeti u tom sportu ako nemaš jaku glavu, ako ne možeš na toj temperaturi koju sam sad spomenuo i vjetru, oluji, magli, znači totalno ekstremni uvjeti i teški. Ako nisi u stanju trenirati, napraviti pošteni trening od, ne znam, 10 vožnji i to izdržati, onda definitivno to nije za tebe, ali mi to učimo od malih nogu, od kad smo klinci bili, jednostavno, naravno, svi vole skijati po sunčanom i lijepom vremenu, ali nećeš napraviti veliku karijeru ako ćeš samo skijati po takvim uvjetima, jer i utrke se održavaju u teškim uvjetima, tako da treba biti, treba biti čvrst i otporan. I mi smo to kroz ovaj period odrastanja i sazrijevanja definitivno naučili. Natko, evo, sada sam rekla, odnosno otkrila našim dragim gledateljima da si i trener. Znači, to je sada u neko novije vrijeme se to, jel da, dogodilo, tvoj početak, ajmo reći, trenerske karijere. Kako se osjećaš, evo, dok svoje znanje nastojiš prenijeti mladima? Pa da, karijeru sam završio 2019. godine, nakon svjetskog prvenstva u Švedskom Oreu. Tada sam nekako odlučio da je otprilike to i da jednostavno mislim da sam dosegao onak neki krajnji rezultat koji sam mogao i da je dosta i da ću se sad posvetiti nečemu drugome. Naravno, na početku sam prvo jedno pola godine odmarao i malo gušto u tom trenutku nakon karijere kada imaš priliku raditi nešto drugo što nisi do tad. I onda sam, naravno, na jesen te godine odlučio da ću preći trenerske vode, da ću se početi baviti trenerskim poslom. Prvi angažman mi je bio sa našom gluhom sportašicom Reom Hraski. I bili smo vrlo uspješni na olimpijskim igrama za gluhe te godine 2019. gdje je ona osvojila dvije brončane medalje. Kasnije su krenuli neki sitni angažmani u nekim drugim reprezentacijama i ekipama, ali sam konkretan posao zapravo počeo sa tvrtkom Ljutićem, našim mladim reprezentativcem s kojim sam radio 2 godine. Tu suradnju smo završili prošle godine, a prihvatio sam poziv Ilke Štuhec, slovenske prvakinje i vrlo uspješne skijašice brzih disciplina, s kojom sam u ekipi kao trener već godinu dana. Evo, znači, a osim što si i trener, čujem da si ponovno i u školskim klupama, točnije studentskim. Tako je, naravno. Evo, donio sam odluku na ljeto prošle godine da upišem i kineziološki fakultet, odnosno smjer za izobrazbu trenera. Naravno, specijalizirat ću skijaški trenerski posao i
Ništa, vidjet ćemo kako to ide. Prihvatio sam se knjige, sad učim, naravno idu ispiti i to. Tako da, ništa, super. Jedno novo opet iskustvo. Nadam se da ću dosta toga naučiti. Mm-hmm. Novoga i što ću moći primijeniti u svom poslu konkretno, odmah kod natjecateljima s kojima ću se dalje baviti. Mm-hmm. Evo, novo poglavlje, a mi ćemo sada nakon jedne pjesme se vratiti i u tvoje djetinjstvo. Ja znam da je priča jako zanimljiva, mislim da će našim gledateljima biti, jer ispričala si samo mali dio toga. A koliko vole skijanje, otkriće nam i male Zagrepčanke i Zagrepčani. Samo što nisi zapjevao, pa mene zanima kako to. Jel ti voliš pjevati ili si pjevao tako kao mali dječak? Jesam, da. Kad sam bio baš klinac, onda su me roditelji upisali u Zagrebačke mališane. I da, pjevao sam neko vrijeme u tom... Bendu? Bendu. U zboru. Dobre. Pozdrav Zagrebačkim mališanima. Mi se samo kod djeca šalimo. Zbor Zagrebački mališani. I čak sam imao i svoju dionicu, jednu u kojoj sam pjevao solo. Da, koja je naravno, to pjesma kasnije. Bila? Ja sam najmanji hrvatski vojnik. To je bilo za vrijeme rata još. Tako, vidiš? Imao sam sedam i taman je bio to ratno razdoblje. I onda je bila ta pjesma Zagrebačkih mališana. Ja sam pjevao solo dionicu. Kasnije sam se bavio sviranjem violine, išao sam i na hokej uz skijanje i tenisom sam se bavio svakakvim sportovima, svuda me tata vodio. Tako da imao sam vrlo sadržajno djetinjstvo, uzbudljivo. Neću ni pomisliti, u stvari neću te naravno pitati da nam otpjevaš tu pjesmu. Ne znam bi li imao bolje i hrabrosti. Jednom drugom prilikom. Da, bilo bi da. Naravno simpatično čuti, ali razumijem. Iza kamere, može. Natko, evo zašto sam najavila da je tvoje djetinjstvo zanimljivo, bar im je meni bilo, kada su mi tu neke ptičice došapnule, sada ćeš ti nama otkriti jesi li ti zaista najprije zavolio snijeg i ti si sam rekao da si u stvari, jel da, krenulo je sve kao mali si došao, tata te je stavio na skije, ali ti si ipak prije otkrio nešto posve suprotno snijegu. Od uvijek sam volio planine, ali nekako najljepši spoj sa planinama je isto tako i more, jedrenje, jedrilica. Moji roditelji su još davnih dana kupili brod i ja sam se praktički rodio, ja sam odrastao, ko dijete od 6 mjeseci sam bio već na jedrilici, na brodu i tako, nemam ljepše stvari od toga, naravno kombinacije mora, planina, predivno, mi smo na Murteru našim brodom smješteni i eto. Mm-hmm. Jedrenje i plovidba po hrvatskim otocima i obali je nešto, jedno jako lijepo iskustvo.
Mislim da kada si se oprostio ovako, znam da se u srcu nikad nisi i nećeš sa skijanjem oprostio, ali i sa svojim nastupima, jel da, na terenima, stavio si jednu zanimljivu majicu baš, jel da, sad odoh kako veslat ili što, plovit, kako ide? Ne, ako me neko traži, ja sam na plaži. Ja sam na plaži. To je bila majica s kojom sam se oprostio od skijaške karijere, uh-huh. To je bilo na Krvavcu, slovenskom Krvavcu 2019. godine. Uh-huh. Da. I sve si rekao, je li tako? Ma jesam. Idem u mirovinu, odnosno prekidam sa karijerom, aktivnom uh-huh. bavljenjem sportom i sad ću malo uživat. Uh-huh. Naravno, kasnije sam se vratio skijanju u drugom obliku, ali more, plaža i taj ugođaj osim planina je nešto uh-huh. naravno neopisivo. Da, što... evo lijepo mi je čuti što si ti takav tip, jer ja stvarno poznajem više ljudi koji će reći kakva vrućina, kakvo more, joj, ne voli, daj mi samo planine i brda ili obrnuto. Ali ja uvijek isto mislim, ja sam koji ti volim i planine, snijeg, ali i more. Zašto ne? Da. A zato imamo godišnja doba da se izmjenjuju. Da, je, istina. I zimski uvjeti i ovi ljetni vrući. Mm. Doduše, naravno, meni ne paše baš temperature koje su iznad 35 stupnjeva. To nikako, nikome, vjerujem. Mnogima, prošle da. Godine sam bio na moru, pa je u 11 na večer još bilo iznad 30. Mm. To naravno nije normalno, ni čovjek ne može spavati, ni biti normalan. Kupati se u znoju. Tome, da. Ali definitivno zima u svojem periodu godine, ljeto i more. Jasno. U svojem imamo jednu vikendicu u Opuzenu. Uh-huh. Tamo je, pošto sam spomenuo obitelj Dim, moram uh-huh. ispomenuti obitelj Zrnčić. Uh-huh. Oni su Neretvanci. Oni su iz doline Nereta, iz Opuzena. Tamo je potekao moj dida i oni kasnije isto došli u Zagreb i tako mm-hmm. zapravo su se moji roditelji sreli. Koja si ti u stvari zanimljiva kombinacija, vidiš? Pa nisam je, znala mislim, za Opuzen. Stvarno, da. I Mađarska od jedne bake, mm-hmm. i Vis od druge bake, Opuzen, Neretva, Poljska. Mm-hmm. Od svukut pomalo. Mm-hmm. Ali pretpostavljam da je na utakmicama ipak Dinamov šal, ili je? Pa je, naravno. Uh-huh. Naravno, ja sam Zagrebčan. Iako respektiram sve klubove, mm-hmm. naravno i Hajduk, i Rijeku, i Osijek, i sve druge. Mislim da treba biti dobra liga i puno jakih klubova da bi to napravilo bolju ligu i da bi mm-hmm. naši klubovi mogli onda i u Europi napraviti dobre rezultate. Mm-hmm. Natko, evo, na početku emisije si spomenuo svoga oca i dao si samo naslutiti kako se tata bavio skijanjem. Tvoj tata je bio trener, je li tako? Moj ili tata je prvo trenirao, bio prvo? Natjecatelj, uh-huh. bavio se skijanjem kao znači, svojim hobijem, uh-huh. donekle i kao sportaš. Uh-huh. I naravno, kasnije mene uputio u taj sport i znači, prenio mi ljubav prema tome. Uh-huh. Kasnije je bio i moj trener kao u dječjoj reprezentaciji, a onda sam u juniorskom skijanju počeo sa novim trenerom, sa novom ekipom. To su ovi baš prijatelji s kojima se i sad dosta često družim. Uh-huh. I naravno, to je bio i Ivica Kostelić kao moj uh-huh. neki uzor, koji je dosta stariji od mene i uh-huh. uvijek sam njega gledao u dosta toga što je radio. Uh-huh. Tako da, evo, bila je to jedna super ekipa i dalje smo si dobri. Uh-huh. Sad su neke nove generacije došle i tako to treba ići. A kako si nećete biti dobri, evo, kad ja stvarno i tebe, i Ivicu, i evo, druge skijaše i djevojke, Anu Jelušić, ja mislim, i ona ispada, evo, u tu ekipu. I Ana Jelušić je iz te generacije, 86. Baš jeste ovako, jednostavni, pristupačni svi, baš jedna posebna ova generacija. Evo, pa tako evo, ste nam svi ja ostali znam. Dragi jako. Nas je skijanje odgojilo na taj način nekako skromni. Mm-hmm, je, baš nismo, skromni, da. Nisam nikog od njih stekao dojam da je neko napuhan ili uh-huh. da nešto misli pretjerano ono o sebi, da je nešto super, ali naravno uh-huh. svi smo mi postigli vrlo dobre uspjehe, uh-huh. tako da jedna jako dobra generacija. Neke od njih, nažalost, rijeđe vidim, ali evo, sa dosta tih svojih kolega iz tog vremena se uh-huh. često čujem i vidim. Uh-huh.
Natko, evo, spomenuo si sada naravno Ivicu i rekao kako si pratio njegov rad, naravno Janica, uvijek smo ih gledali, baš jedan eto, sportski fenomen koji je obišao evo, cijeli svijet, svijet ih je promatrao evo, sa zaista divljenjem i čuđenjem. I sjetila sam se sada tih njihovih mukotrpnih treninga. Jeste li u to vrijeme, budući da si ipak mlađi, pa sad ne znam kako je to s godinama, jeste li imali kada priliku zajedno trenirati? Ili su oni zasebno sa popularnim gipsom trenirali? Apsolutno. Gips je njih vodio i to je bio jedan veličanstveni projekt koji je na kraju rezultirao sa svime ovime što danas znamo, a to su brojne medalje i globusi. Ja sam kao klinac, još me je znao često moj otac poslati sa njima. Znali smo otići na austrijske glečare Melteler glečar Hintertux. I stvarno sam često, dosta sam puta znao biti s njima na trenzima. I to je isto jedan razlog i mog uspjeha, što sam imao njih dvoje kao uzore i mogu sam gledati i učiti što rade i dobre stvari kopirati. Tako da vrlo sam zahvalan na tome što su probijali taj put i za nas koji smo kasnije dolazili. I evo, Ivica mi je i dan danas dobar prijatelj i evo i po vjenčanju sa njegovom suprugom Elin smo kumovi. Kumovi ste. Pozdravljamo dragog Ivicu koji je otvorio evo i prvi spomenar i nikad mu to neću zaboraviti. Ajde, to je lijepo. Je. Nadam se da će biti još skijaša u emisiji. Ja isto. Tako da, evo, dobar sam sa Ivicom. Često me zna me zvati na neke svoje projekte ili skijanja, da odemo zajedno negdje od skijat. I eto, tako. Natko, lijepe uspomene imamo na našu karijeru i na vrijeme koje smo proveli. Zato sam zajedno. Ja iz nekih uspomena, vidiš, stavila tu hrvatsku zastavu da se navijačku da se ipak nikada ne zaboravi. Ja znam da neće, svi vas eto unosimo stvarno u srcu. Natko, evo, kada sam te pitala za te treninge, jesi li naravno trenirao kada sa Ivicom i Janicom, možeš li nam reći koliko su se, jeste li se i povjeravali jedni drugima, znaš ono, ajme, ne mogu više, to mi je već tako teško, možda neki teži dani, jeste li rekli, znaš ono, kako napredujete, kako se osjećate, koliko su se u stvari, možeš li to reći, vaši treninzi razlikovali? Je li to do svakog trenera? Znamo da je gips, puno se o tome pričalo, baš njih na one najteže uvjete, je li tako bilo i kod tebe, kako je to izgledalo? Je, apsolutno. Je? I ja sam imao dosta naporne treninge i znači naporan put koji me vodio do vrha ili recimo do najboljih skijaša na svijetu. Bez tog predanog i teškog rada definitivno se teško ili nemoguće probiti do te razine da se skija svjetski kup i da se osvajaju i neke medalje i postolja u tom natjecanju. Tako da, eto, kopirao sam Ivicu u dosta stvari. S druge strane, imao sam i svoje trenere koji su me vodili na njihov način i način koji je meni pasao. Dakle, neki miks toga, uvijek sam volio primijeniti nešto što me Ivica ili naučio ili mi pokazao ili uputio primijeniti na sebi, ali sam isto tako i svoj neki put slijedio. Ja sam vozio malo više brze discipline, naravno nisam zapostavljao ni slalom, jer bez slaloma ne bi osvajao ni takve rezultate u kombinaciji. Tako da, pomogli su mi njih dvoje, naravno. Ovo sad pitanje o povjeravanju, naravno, povjeravali smo se jedan drugom jer smo prijatelji. I kad je nekom bilo teško, ovaj drugi je bio tu da ga posluša. Dakle, imali smo taj odnos koji je bio vrlo prijateljski, vrlo ono, baš smo se poštovali. Kažem, bilo je to dobro prijateljstvo i dobar period i
Evo, rado bi se vratio u to razdoblje. Ozbiljno, sada kada se prisjećaš, pa, toplo rado, ti oko naravno. Srca. Da, je, da, da, je. Da. Natko, evo, ako sam dobro prebrojila, ne znam kako ide ona Wikipedia sportska, ukupno 4 postolja ili više još? Pet evo vidiš na nijedu. Svjetskom kupu i svjetska bronca, znači bronca sa svjetskog prvenstva 2009. godine u Val d'Iseru. Natko, ovo su bila zaista lijepa sjećanja, ali svaki dobar film ima i ono malo akcije, jel da, malo nečega što ljude ovako zanima, što možda ne vidimo. Možeš li se prisjetiti i nekih zaista stresnih situacija dok si skijao, a da nužno ne vode kao ozljedama? Znam da je to sigurno najteže, jel da? Da. Pa stresno zna biti, naravno, kada se dođe na nekakvu stazu i kad se vidi da je staza, da djeluje vrlo teško i opasno, recimo da je jako zaleđena. Znalo se to događati, vidjeli smo par puta, znao sam doći u Bormio, recimo talijansku destinaciju, zimovalište, gdje je pala kiša dan prije. Staza je bila toliko zaleđena da ono jedva se po njoj moglo normalno spuštati, a kamoli još natjecati. Tako da sigurno su te situacije ono stresne i razmišljaš si kako će biti, hoću li sve napraviti kako treba. Naravno, to su i bile vožnje na Kitzbühelu, jednom od najtežim spustova na svijetu. I svaki put kad se dođe gore na start je prisutna određena nervoza. Tako da eto, to su neke od situacija koje su onako možda za neke druge sportove netipične, jer mi se zbilja izlažemo velikim brzinama i može doći naravno do ozljeda. Tako da to je sigurno stresna situacija, ali evo, ja sam prošao samo sa dvije ozljede, jednom operacija ramena, jednom operacija koljena, i mogu reći da sam zapravo dosta veliku sreću imao i da nisam previše bio puta ozlijeđen. Da, ovo je malo sada možda pitanje koje se podrazumijeva, ali ili te veliki strah prožio kada si doživio ozljede dok nisi znao kakav će točno biti ishod, jesi li razmišljao hoću li se moći vratiti skijanju? Znači, kad su se događale neke ozljede, naravno, poput recimo moj pada u Beaver Creeku u Americi, mogu reći da sam malo sam imao ono nelagodu i naravno nisam znao kuda sad i kako dalje, jer prvi put se susrećem sa nekakvom ono baš ozbiljnom ozljedom, sa operacijom i prolaskom kroz rehabilitacijski proces. Tako da ali vodete stručni ljudi, doktori, fizioterapeuti i znaš da moraš slijediti njihove upute, I nadati da se trebaš još više najbolji. Boriti nego što si se do tad borio i vjerovati u sebe. Tako da ja sam tako to i radio. Naravno, vratio sam se, nakon prve ozljede sam se dosta uspješno vratio, ponovo sam stao na postolje u Wengenu. Nakon druge ozljede koljena, ne baš toliko, ali dobro. Najvažnije je to da sam i nakon ozljeda uživo u sportu koji sam odabrao, i znači da sam se trudio i davao maksimum i za ničim ne žalim, naravno. Uvijek postoji nekakav strah, nedoumica i to, hoćeš biti dobar, nećeš, ali kad odradiš sve što si planirao i što si mislio da treba, onda nema žala za ničim. Jako si se lijepo baš nadovezao, jer sam te to htjela i pitati, evo, i vezano i za same ozljede koje su naravno dio, obično, dio života svakog profesionalnog sportaša.
Ali evo sada si rekao kako ne treba žaliti ni za čime i kako si se nekako u glavi vjerojatno i posložio, jel da, što točno kako želiš i koliko možeš. Istina je, evo puno smo sada puta, odnosno i ti si prije svega spominjao i Ivicu i Janicu, dakle taj jedan fenomen. E sada, nije bilo lako, meni je fenomenalno što ste tako bili svi kolege, ali nije bilo opet jednostavno sada skijati kraj Janice i Ivice koji su cijeli svijet zauzeli i osvojili sa svojim skijanjem, jel tako? Jasno. E sad, kako je tebi kao sportašu, jer danas nas sigurno gledaju i mnogi mladi koji možda sad u nekom određenom trenutku sigurno ima, znači nisu osvojili zlato, a neko od njihovih kolega je i zlato i srebro, oni još moraju. Kako si ti sebi posložio, ok, ja sam dobar, znači da vrijedim, znam koliko mogu, znači ako je neko Ivica osvojio 3 puta zlato, ti nisi, ali ok, doći će moja medalja. Kako to? Nije to baš isto lako izdržati, ja mislim u bilo kojem poslu. Svi se mi možda na neki način, jel da, tiho nadmećemo, ali sport je ipak tu posebna priča. Pa je, mislim, upravo to. Znači, imaš nekoga kog slijediš i s kim si stalno na treninzima, na utrkama, gledaš ga kako osvaja odličja i nadaš se da sa takvim pristupom i znači, nečime što recimo slijediš nekoga ko je uspješan, da možeš i ti doći do toga. Uh-huh. Ja sam apsolutno vjerovao u to i pokazalo se da sam sa pravom vjerovao. Naravno, nisam ostvario toliko uspjeha i rezultata koliko oni, ali ću uvijek biti sretan i ponosan na ta postolja koja sam postigao i rezultat. Tako da je na određeni način je teret, malo, jer imaš nekog uspješnog u sebe i nadaš se da ćeš i ti to postići, a nekad ti ne uspijeva. Ali opet, na treninzima znaš biti dobar, blizu ili čak i bolji od, recimo, Ivice, znalo se događati, pa onda se isto tako nadaš da će se i na utrci to događati. I događalo se, naravno. Da. Pa mislim, događa se našim sportašima i nogometašima, jel da negdje briljiraju, a onda se pitamo drugi put što se to... To je tako. To je, da, normalno. Uspjeh, da. I sportski put uvijek ide i uzlaznom i silaznom putanjom. Nikada ne može ići samo uzlaznom i biti samo na vrhu, jer tu su masa drugih skijaša i iz drugih timova i reprezentacija koji i ulažu još i veća financijska sredstva i imaju veću bazu natjecatelja, pa je onda i teško zaočekivati da će neka dvojica skijaša ili evo sad ih imamo trojicu, 3 dečka, 2 cure, da će cijelo vrijeme biti baš najbolje na svijetu. Pri vrhu. S obzirom da to imaju i Austrijanci, i Švicarci, i Francuzi, Italijani. Sve moguće zemlje koje su stvarno, evo, rekao sam, financijski i možda ne organizacijski, mi smo jako dobro organizirani, ali imaju užasno veliku količinu natjecatelja iz kojih onda će naravno lakše iskočiti 10 njih. Jasno. Nego iz, evo, mislim da u Hrvatskoj skija možda 50 klinaca, ako sam možda sam i puno rekao. Eto, lijepo mi je što si danas prenio tu poruku da se, jel da, i mladi ne daju obeshrabriti. Apsolutno, jel da? Treba se truditi, treba vjerovati u sebe i naravno znači voljeti to što radiš i što si odabrao. A ti ćeš danas odabrati, jer stvarno smo se lijepo mi ovako zapričali o skijanju, a imamo još tema, bar jednu tvoju pjesmu. Čula sam da voliš Prljavo kazalište. Pa volim, da. Aha. Je. Koju pjesmu bih htio čuti? Pa evo, ajde, može Heroj ulice. Odlično, evo, Heroj ulice. Uvijek sam želio biti heroj. Rekao će. Uvijek sam sanjao
Đulije. Uvijek sam sanjao da sam ja heroj koji će promijeniti kad vaš čitavi svijet. Prisiljen da razmišlja. Pričamo mi, odnosno pričaš ti nama o skijanju, ali ne smije ova emisija proći, a da ti nas neprofesionalne skijaše, govorim naravno svoje ime, sigurno ima gledatelje koji dobro skijaju, ne uputiš u te skijaške discipline. Koje sve postoje? Dakle, spust je jedna osnovna i, ja bih rekao, kraljevska disciplina, gdje hoćeš, naravno, od starta do cilja doći što prije, dođeš što brže. Uh-huh. U stvari u svakoj disciplini je tako, ali u spustu pogotovo jer ima puno manje zavoja. Uh-huh. Onda postoji naravno disciplina slalom koja je zapravo nastala, mislim da su izmislili Norvežani i da zapravo to znači na njihovom jeziku vijuganje među stablima. Jer naravno na početku se nisu postavljala vrata i tako, nego su zadali put u šumi među stablima i trebalo isto tako što prije doći dole. Iz vijuga, tako upravo to. Kasnije je nastala disciplina koja je između spusta i slaloma, to je veleslalom. Uh-huh. Znači sa malo većim razmacima 25 do 30 metara između vratiju. Uh-huh. U kojoj dominira naš Filip Zupčić u zadnje vrijeme. Uh-huh. I osim toga postoji disciplina Super G, odnosno super veleslalom, što samo ime govori, malo brži veleslalom, odnosno disciplina između veleslaloma i spusta. Uh-huh. Postojala je i donedavno meni najdraža disciplina, a i Ivic isto tako, to je kombinacija. Uh-huh. To je disciplina koja se sastojala u početcima od klasičnog spusta i klasičnog slaloma. Kasnije se ona pretvorila u jednu vožnju spusta i jednu vožnju slaloma. Ali, eto, iz nekog nepoznatog i meni vrlo nerazumljivog razloga je FIS, Svjetska skijaška federacija, ukinula tu disciplinu. I ja se toplo nadam da će oni tu svoju odluku preispitati i da će ponovo dovesti do uvođenje kombinacije u skijanje. Prosti, ali malo mi je to neobično. Smiješ li uopće reći, imaš li ti neku pretpostavku zašto se to dogodilo? Ne znam, možda zato što smo Ivica i ja pobjeđivali ove velike nacije i velike zemlje, pa im se to nije svidjelo. Aha. Ne, sad se šalim, da. Naravno, ali ne znam, nekako su možda procijenili da je disciplina nedovoljno atraktivna. Uh-huh. Ili da je gledanost na televiziji, jer sada dosta, televizija dosta diktira skijaška natjecanja. Uh-huh. No, meni to uopće taj razlog nikako ne stoji, jer mislim da je jedna disciplina u kojoj možeš vidjeti neke skijaše koji su potpuno tehničari, znači specijalisti za određenu disciplinu. Kako nastupaju u spustu ili obrnuto, oni koji se bave spustom da nastupaju u slalomu, je jako zanimljivo i atraktivno vidjeti kako će se ti skijaši snaći u disciplini koja im nije zapravo nekako njihova domaća, u kojoj, koju ne treniraju dovoljno i u kojoj se ne osjećaju ko u svojoj
primarnoj disciplini. Uh-huh. Mora li svaki profesionalni skijaš nužno proći sve te skijaške discipline, odnosno natjecati se? Pa ne mora. Ne mora? Nekako je od samih početaka kad dijete uči skijat, uh-huh. počinje se naravno prvo skijati slobodno, uh-huh. po ono, otvorenom terenu, bez ikakve postavke staze. Uh-huh. Kasnije se ulazi u nekakve male kolčiće, uh-huh. uči se vijugat, zaokretat. Kasnije to postaje veleslalom, pa se uključuje tu i slalom. Dosta njih priključuju i super G kao brzu disciplinu. Uh-huh. A tek se kasnije, u kasnijoj fazi juniorskoj, najčešće skijaši odlučuju za brze discipline ili za tehničke. Uh-huh. A evo sad imamo možda svega nekoliko skijaša i skijašica u svjetskom kupu koje voze sve discipline. Uh-huh. Tako da možemo ih na prste jedne ruke nabrojati. Uh-huh. I to je ono čemu se ja divim. Zato sam se uvijek divio i Ivici i Janici koji su osvajali rezultate postolja i pobjede u skoro svim disciplinama. Janica u svim, a Ivica skoro u svim. Uh-huh. Ili recimo uzore poput Lasse Čusa ili Keti Landero Mota, Norvežana koji su se bavili svim disciplinama. Danas je to Švarc, Marko Švarc iz Austrije. Uh-huh. Ili recimo Mikela Šifrin koja i dalje može pobjeđivati u svim disciplinama. Mm-hmm. Federica Brignone neki dan je osvojila i bodove u slalomu i u svim ostalim disciplinama ove sezone. Tako da to je neka svestranost kojoj se ja divim, koja je moj neki ideal. Mm-hmm. I volio bi da se zbog toga vrati i kombinacija, mm-hmm. i da imamo pet disciplina kao što je do sad uvijek bilo. Mm-hmm. Sad kad si spomenuo Janicu, sjetila sam se one njene, koje pravi uopće riječ, majstorije, kada je vozila bez štapa, štapova, da. Je tako? Jednog vozila, štapa, i rukavice. Pa je li to i u svijetu napravio, uopće zabilješeno? Pa ne znam, ja ne sjećam se da je to nekom se dogodilo, vjerojatno je, ali iako mu se dogodilo, sigurno nije bilo tako uspješno kao što je se to dogodilo Janici. Ona je na prvim vratima, prije prvih vrata ostala i bez štapa i bez rukavice i cijelu stazu druge vožnje odskijala tako sa golom rukom. Majstralno. Odgurivala je, odnosno lupala je vrata, mm-hmm. i čak se oslanjala sa tom rukom bez rukavice po snijegu, ledu, tvrdom i krbavom. I imala je tada i ozljedu te ruke, ali je za svoj Zagreb i Hrvatsku odskijala vožnju života, mm-hmm. i došla do trećeg mjesta na domaćoj utrci, što je bio prvi takav podvig za nekog Hrvata, Hrvaticu. Mm-hmm. I zapravo to je ono jedan od najvećih trenutaka u hrvatskoj skijaškoj povijesti. Mm-hmm. Je, jel da je? Da. Zato sam te pitala liko to još, velim, nisam Absolutno, pratila da. Tu povijest. Ali i još ne znam koliko, 20,000 gledatelja koji su taj dan, u šoku. Odnosno to večer koliko pohodili navijali, Sljeme. Koliko smo svi. To je bila bakljada, ja se sjećam, bio sam tamo, mislim da sam možda čak bio i predvozač. Uh-huh. Jedan fenomenalan trenutak, uh-huh. za hrvatski sport. Je, zaista je. Natko, evo, zaista mnogi ljudi koji nisu nužno, naravno, sportaši, vole otići na skijanje. Onda, naravno, ima mnogih koji će reći, ja, skijanje je dosta i skup sport, treba to čovjek sebi priuštiti. Ali najbolje je da mi čujemo, evo, od nekadašnjeg proslavljenog skijaša, a danas trenera, je li to zaista tako, kako rekreativno, tako i u profesionalnom pogledu, evo, za mlade skijaše koji počinju? Je, apsolutno je tako. Mislim, skijanje kod nas nije toliko razvijeni sport u smislu da imamo užasno puno terena, užasno puno skijališta. Uh-huh. Imamo, eto, ovo naše Sljeme. Imamo platak, riječki platak koji je sad izgradio novu sedežnicu. Nažalost, ova na Sljemenu je pokvarena, potrgana, morat će se napraviti nova. I ja se nadam i apeliram ovom prilikom na gradske vlasti i da se proba što prije zamijeniti ta sedežnica i da baš oni koji nemaju sredstava dovoljno da bi išli na skijanja u Austriju, Švicarsku, ne znam, uh-huh. Francusku, Italiju, negdje u Alpe, da mogu odvesti djecu gore na Sljeme, uh-huh. da se mogu spuštati po sve tri staze i crvenom, i bijelom, i zelenom, uh-huh. i da imaju tu mogućnost. Dakle, sport je skup, rekreativno isto tako. Uh-huh. Ljudi, naravno,
mi imamo tu tradiciju skijanja u Hrvatskoj i jako puno naših ljudi odlazi za vrijeme onih školskih praznika van skijati i to je, to mi je jako drago da ljudi imaju tu ljubav prema tom sportu, ali evo, trebamo imati i Sljeme, trebamo imati Patak, bilo bi dobro da imamo i Bjelolasicu koju smo nekad imali, tako da eto, nekako skijanje ide u smjeru toplijeg vremena i teško je i raditi snijeg, ali opet za ova 3 mjeseca zimi ja se nadam da će naše Sljeme opet biti u onoj funkciji kako je bilo do nedavno, do prošle godine. Kad već sam s toliko ljubavi spominješ naravno i voljeno Sljeme, naravno moram te pitati i kako ti se sviđa, odnosno kako gledaš na samu Snježnu kraljicu? Pa Snježna kraljica je naš brand, to je spektakl koji je u svijetu skijanja bio jako prepoznat. Znači od samih početaka ovo što smo spominjali, Janicu, kako je dovela 15-20 tisuća navijača na Sljeme i napravila spektakl s onim skijanjem bez rukavice i štapa, do kasnijih uspjeha Ane Jelušić, Ivice Kostelića koji su osvajali Postolja, i naravno poslije naših dečki i cura koji sada aktualno skijaju. Jako je bitno i puno bi značilo i Hrvatskom skijaškom savezu i sportu i Zagrebu općenito da ponovo ima takvu jednu utrku. Jer evo, rekli smo da su Janica i Ivica ispromovirali Hrvatsku na jedan predivan način, ali isto tako nisu to samo oni napravili, to su napravili sada i naši zlatni vaterpolisti i nogometaši i svojedobno rukometaši, košarkaši i svi sportaši koji su nosili hrvatski dres, su promovirali Hrvatsku u svijetu i isto tako treba nastaviti i sa skijanjem, sa našim reprezentativcima i sa našom Snježnom kraljicom koja nama kao hrvatskom skijaškoj zajednici puno znači. A evo, kada nam je ovdje na stolu i navijački šal, zamolila bih te jedno jako teško pitanje, a ti ćeš sigurno paziti jer se ne želiš nikome zamjeriti. Kakvi smo mi, evo, Hrvati navijači, ali sada baš što se tiče samog skijanja? Nekako mi se čini da je baš bilo to jedno ludilo, što je možda i logično kad su evo naši imali tako lijepe uspjehe, medalje, a onda jedno vrijeme kad, ono što si sam rekao, bude sve nekako malo zatiše ili ne bude toliko medalja, posustanu li onda i navijači? Osjećaš li ti to u zraku ili pa, samo apsolutno, ja? Ali to je nešto slično koji ova paralela sa skijanjem. Znači, sa formom i rezultatima. Idu nekada, znači, penju se i idu znači, prema boljim rezultatima. Nekad se ta linija malo spusti i bude slabijeg perioda. Tako isto sa, recimo, popularnosti nekog sporta ili sa, znači, navijačima koliko prate ili ne prate. Naravno, kad imamo dobre natjecatelje, dobre predstavnike u nekom sportu, tad će se taj sport više pratiti. Ako imamo natjecanja, evo, kada bi imali Snježnu kraljicu, vjerojatno bi se i taj događaj i više bi se oko njega pričalo i više bi navijača popratilo skijanje. Dakle, naši navijači su koji svaki drugi, u svakoj drugoj zemlji. Kad se događa, onda se navija, onda je ludilo i uvijek su dosta onako temperamentni, uvijek imaju puno emocija prema nama sportašima u svim sportovima i to je nešto što nas krasi. Uvijek smo uz svoje sportaše, svaka čast ljudima na tome da prepoznaju trud svih nas, znači ne samo skijaša nego i drugih sportova, jer ti se ljudi stvarno odriču i ulažu ogromne napore da bi ostvarili vrhunske karijere i na kraju krajeva i prezentirali Hrvatsku u najboljem svijetu. Evo vidiš, zapričali smo se o skijanju, ali sigurno ja neću propustiti te još ovoga i priupitati. Naravno, o nečemu što otapa sva srca i snijeg, a to je ljubav. Evo i sam si spomenuo svoju suprugu koja ti je velika podrška bila i kao djevojka. A ja sam našla jednu lijepu sliku i još nisam do sada vidjela mladenku u crvenoj vjenčanici. I tako mi je to bilo lijepo vidjeti. Da, to je bilo malo i problema, možda zbog te crvene vjenčanice. Kad smo došli na Vis, mi smo se vjenčali na Visu,
otišli smo baš ovim jedrilicama spomenutim. Sa dvije jedrilice smo otišli tamo, bilo je malo vjenčanje, bila je korona, pa nije moglo ni biti više od, mislim da 20-25 ljudi, tako nešto. Tako da taman za dvije jedrilice i za još roditelje koji su došli sa ekstra svojim prevozom. I ovaj, i baš se nekako svećeniku sa Visa u Komiži nije svidjela ta crvena haljina. Nekako nije baš bio zadovoljen tim odabirom, ali mi smo rekli da se to nama sviđa. Odnosno, Eni se to sviđalo. I onda je tako i bilo. Ne? Da. Poštuje se odabir mladenke. Da. Bilo je to jedno jako lijepo vjenčanje sa krasnim ručkom i večerom poslije u jednoj uvali kod našeg prijatelja Senka Karuze u Maloj Travnoj. Predivno. I eto, kasnije su još malo plovili i vratili se nazad na naš murter. Koji su to, evo, vjerujem da će i tvojoj supruzi biti danas drago i zaslužila je to, koji su to, evo, najljepše osobine koje su te tako, evo, čvrsto vezale za suprugu? Pa, evo, zaljubio sam se u svoju ženu današnju. Još prije 19 godina, kada smo bili Tineđeri, jesmo. Ja sam imao 19, ona je imala... Ne, zapravo griješim, ja sam imao 18, ona je imala 17 čak. Čak. Da, išli smo još u srednju školu. Pozvao nas je zajednički prijatelj koji je išao sa mnom u osnovnu, s njom u srednju. Pozvao nas je na svoj 18. rođendan, tamo smo se upoznali. Osvojila me svojim šarmom, svojim ljepotom, prije svega... jednim jednostavnim jako pristupom, spontanošću, ne znam, same riječi hvale za Enu. Ona je divna osoba i eto. Ma našli ste se. Našli smo se i evo, to traje. Prije 4 godine smo se i oženili. I sada krećemo u nekom novom smjeru, odnosno... Nastavlja se ta veza na neki novi način, selimo u novi stan i tako, evo, nadam se da će uskoro biti i odmlatka. Eto. Budući da je sada vrijeme korizme, uskoro će nam doći naravno i Uskrs. Evo, htjela bih te pitati i u tvojim teškim i u lijepim trenucima, u svakodnevnom životu, koliko ti i što ti znači vjera u Boga? Ja sam često kada sam bio u naravno natjecateljskoj fazi i onome kad ti treba još nekakav dodatni neki dodatni motiv, neka dodatna snaga, sam naravno molio za zdravlje prije svega i da pružim na terenu, odnosno na stazi ono što za što sam trenirao i za što sam se spremao. I tako smo nekada znali i Ivica i ja skupa kad smo bili cimeri. U sobi smo znali zajedno moliti baš za te stvari. Da nam pomogne da budemo ono što jesmo i da zapravo ostvarimo rezultat za koji smo se toliko trudili. Tako da vjera je definitivno važna i eto, nadam se da će se moje molitve za daljni period i za nastavak mojih života u drugom smjeru isto tako obistiniti i da će sve biti kako treba. Sigurno, baš ti to lijepo rekao, a možemo i sportskim rječnikom, evo, s vjerom uvijek do pravog cilja, jel da? Apsolutno. Tu ne možemo probažiti. Tako je. Natko, evo, hvala ti zaista od srca što si danas bio naš gost u ime svih gledatelja i moje osobno. Bilo mi je zaista lijepo i ovaj zimski, ali kišovi dan, toplo i ugodno prisjetiti se svih ovih lijepih sportskih uspomena. Posebno mi je drago što nije se sve zaustavilo samo na tebi, već si opet, evo, se prisjetio svih svojih dragih kolega, to je onaj lijepi sportski duh. Hvala ti puno. Hvala tebi, Mira, na pozivu i drago mi je da sam bio gost u vašoj emisiji. Pozdrav svim gledateljima. Evo, hvala ti puno i zamolit ću te samo evo još jedan tvoj potpis u naš spomenar. Lupi petama, reci evo sve za Hrvatsku. Poljubim zastavu i tu...
Draga Mirna, hvala ti na pozivu u emisiju Spomenar. Bilo mi je zadovoljstvo gostovati i nadam se da se vidimo ponovo u nekoj novoj prilici. Tvoj Natko. Sigurna sam, hvala ti ponovo. Ma jedva čekam, prijatelji, sve vas da zagrlim. O Bože, čuvaj ti naše golubove i sirotinju. Jer bogati se i onako za sebe pobrinuju.